Odradit ćemo par zadataka kao pripremu za četvrti kontrolni zadatak. U prvom zadatku treba da izračunamo vrijednost izraza. I sad podajemo minus 3 četvrtine minus 0,25 podiljeno sa minus 5 dvanaestin. Prvo što ćemo mi da uradimo je da ovaj decimalan broj, odnosno 0,25, zapišemo u obliku razlomka. Znači pišemo 0,25, možemo i sa strane, to je 25, a dolje pišemo dekadnu jedinicu, ali gledamo koliko imamo decimale. Imamo dvije decimale, tako da će biti dvije nule, odnosno bit će 100. I onda je to 25 kroz 100. 25 i 100 možemo skratiti sa 25 i vi gledate da skratite što više razlomog da bi kasnije dobili što manje brojeve. Odnosno da bi radili sa množenjem i diljenjem što manjih brojeva. 25 i 100 možemo skratiti sa 25. 25 sa 25 je 1, a 100 se 25 je 4. I sad nam ostaje ovdje u izrazu. Znači to je jednako minus 3 četvrtine. Minus, rekli smo da je ovo jedna četvrtina. I sa diljenja ćemo preći na množenje. Idemo puta a recipročna vrijednost. Za minimo brojloc i menilac bit će onda 12 petina. Greška je, naravno, ako odmah ovo oduzmete, iz prostog razloga jer nam je jako bitan prioritet operacija, a znamo da množenje ima prioritet u odnosu na oduzimanje, tako da minus 3 četvrtine prepišemo, a ovdje sad pomnožimo minus i minus da će plus, jer imamo ovaj minus i ovaj minus ovdje. I možemo da skratimo 4 i 12. 4 i 12 možemo da skratimo sa 4, tako da je ovdje 1, ovdje 3. Znači da bili smo da je to 1 puta 3, to je 3, a ovdje 1 puta 5, to je 5. To je minus, 4, minus 3 četvrtine plus 3 petine. I sad samo nađemo nzs na za 4 i 5 to nam je 20, tako da ovdje proširimo sa 5, a ovdje ćemo proširiti sa 4. I da bićemo ćemo da je to jednako minus 15 dvadesetina plus 12 dvadesetina. Odnosno, minus 15 plus 20, buduće da je imenilac isti, samo oduzmem, minus 15 plus 20, to će biti minus 3. I onda je rješenje samo minus 3 dvadesetina. U zadatku pod b imamo 4,15 minus 7/12. Prvo što ja hoću da uradim ovdje jeste da nađem NZS na za 15 i 12, a to nam je 60. Tako da ovdje proširim sa 4, a ovdje ćemo proširiti sa 3. To jest sa 5 da bi dobili 60. I to je sad samo jednako 4, ovdje nam je 32 kroz 60 i minus 5 cijelih i 35 kroz 60. Puta, jer ću se podijeljeno da pređemo na puta, recipročna vrijednost od 7, od 7 kroz 40 je 40 kroz 7. Minus 2 petnaestine puta, sad 1,25 i sta priča kao malo prije, znači 1,25 ćemo zapisati kao 125 kroz 100, i skratiti odmah, 125 i 100 možemo skratiti sa 25, tako da je ovdje 5, a dolje je četvorka. I to je onda samo 5 četvrtina. To je sad jednako, 4 cijela minus 5 cijelih. Znači ono što meni interesuje je da odredim prvo od znaka. Znak će biti sigurno minus, i onda od veće apsolutne vrednosti oduzmem manju, znači od 5 oduzmem 4, 5 minus 4, to je jedno cijelo a onda imamo 35 minus 32 to će biti 3/60 puta 40 lakše nam je na taj način da odredimo nego da pretvaramo odmah u nepravi pa on, mislim nije nikakav problem ali dobijate mnogo veće brojeve da pretvorite u nepravi pa da onda oduzmete minus ovdje skratimo 2 i 4, ovdje je dvojka, ovdje jedinica i možemo 5 i 15, ovdje je 1, ovdje je 3. Dobili smo da je to 1 puta 1, to je 1, 3 puta 2 je 6. Skratimo 3 i 60, ovdje je 1, ovdje je 20 i sad možemo da pretvorimo u nepravi razlomak. 20 puta 1, to je 20 i 1, to je 21 kroz 20 puta ovdje je 40 kroz 7 i još minus 1. Šestine. Odmah mogu da skratim 20 i 40 sa 20, ovdje je 1, ovdje je 2. I mogu 21 i 7 sa 7, ovdje je 1, ovdje će biti 3. Tako dakle, da je tu rješenje minus 3 puta 2, to je minus 6 kroz 1, odnosno samo minus 6 i minus 1 šestina. To će biti ukupno minus, što su istog znaka, samo ih se 6 plus 1 šestina je 6,1 šestina. Eto ga rezultat pod B. E sad u zadatku pod C imamo dvojni razlomak. Naravno, prvo moramo sredimo brojlac, odnosno ovaj gornji izraz. Stajemo odmah glavnu razlomačku crtu u nivou jednakosti, znaka jednakosti. I pretvorit ćemo sad minus 3,27 kroz 31 u nepravi razlomak. Znači, prvo pomnožimo 3 puta 31, to će biti 93. I kad dodamo 27, dobijemo da je to 120. Znači, minus, gore je 120, dolje će biti 31 puta. Isto odradimo i ovdje. 3 puta 3, 10 31, to je 31. Znači, minus 31 desetina. Minus. E sad pogledajte kako dilimo dva decimalna broja. 8,4 podijeljeno sa 0,1. Posmatram samo ovaj drugi broj, odnosno imamo dijelilac, ovo 0,1. Koliko on ima decimala? Ima jednu decimalu i da bi se oslobodio te decimale ja moram pomnožiti puta 10. Ali čim pomnožim dijelilac moram pomnožiti i dijeljenik. Znači i 8,4 pomnožim sa 10 da se ništa ne bi promijenilo. Kako množimo sa 10? Decimalni zarez se pomjera za jedno mjesto, tako da više neće biti 8,4 nego 84 podijeljeno, a ovdje je 0,1 kada se pomjeri za jedno mjesto bit će 1. Tako da dobijemo prost izraz ovdje, znači 84 podiljeno s 1, dobit ćemo da je to samo 84. Naravno, isto bi dobili da ste pretvorili to u razlomak, pa onda sredili izraz, ali bez dobijate ovako kao 84 desetine, podijeljeno sa jednom desetinom, pa je onda to je jednako 84 desetine puta 10 kroz 1, pa skratite 10 i 10, to je 84. E sad, mi smo ovdje samo koristili diljenje decimalnih brojeva, jer to nam svakako treba ovaj, i kasnije za eksternu maturu, pa smo se prisjetili toga. I onda se vracamo ovdje na jedna polovina podiljeno sa 0.3, Znači tu pišemo kao jedna polovina, evo na primjer ovdje možemo zapisati u obliku razlomka, to je onda 3 desetine, minus 4 puta 3 je 12, plus 2 to je 14 rećina, pretvorit ćemo to u nepravi. puta minus, 0, tri, odnosno to je minus 3 desetine. Skratimo ovdje, 120 i 10 sa 10, ovdje ostaje 1, ovdje je 12, i možemo 31 i 31, znači ovdje je 1, ovdje je 1 dobili smo da je to jednako. Minus i minus naravno daju plus, 12 put 1 to je 12, kroz 1 to će biti 12. Minus 84 podijeljeno 1 to je 84. A ispod sređujemo. Sređujemo, znači ovdje je jedna polovina puta 10 trećina. I onda minus 14 trećina, naravno množan ima prioritet. I sve to puta minus 3 desetine. To je sad jednako razlomočka crta. 12 minus 84, to je minus 72. A ispod mogu da skratim 2 i 10. Ovdje je 1, ovdje je 5. Pa dobijam da je to jednako 5 trećina. Prepišemo minus 14 trećina. I ostaje naravno ovo puta minus 3 desetine. To će sad biti jednako minus 72 trećina ostaje. Ispod 72 podrazumijeva se jedinica. A ovdje imamo 5 trećina minus 4 trećine, to će biti minus. I sad dobijemo da je to samo 14 minus 5, to je 9 trećina. I puta minus 3 desetine. Odmah mogu da skratim 3, 3. Minus i minus daće naravno plus. Tako dakle, da je to minus 72 kroz 1 a ovdje će biti minus i minus, rekli smo plus 9 puta 1, to je 9 desetina. Plus i minus, znači minus, i onda pomnožimo prvo spolješnje sa spolješnjem, pa unutrašnji sa unutrašnjim. Znači to je minus 72 puta 10, kroz 1 puta 9 je 9. Mogu da skratim 9 i 72, ovdje je 1, ovdje je 8, tako da je konačno rješenje minus 8 puta 10, to je 80, kroz 1, ali to 1 ne moram da pišem, znači to je konačno rješenje minus 80. E sad u drugom zadatku treba da rješimo jednačine. Imamo ovako minus 2, 2 petine x minus 0,3 da je jednako minus 1,1 polovina. Naravno, pretvorit ću sve ove decimalne brojeve u razlomke i mješovite brojeve u nepravi razlomak, ali budući da množenje ima prioritet, od imamo množenje, znači to gledamo kao jedan dio, znači to, on, to je zajedničko, znači minus dvije petine puta x, to prvo mora da se sredi, što znači budući da ne znamo koliko je x, to odvajamo sa strane. A ovo, ta je bukvalno umanjenik, a ovaj umanjilac prebacujemo na drugu stranu. I dobit ćemo onda da je to minus dvije petine puta x, da je jednako, minus jedno cijelo jedna poline kad zapišemo u obliku nepravog razlomka, to će biti 2 puta 1, to je 2, i plus 1, to je 3. Polovina. A minus 0,3 kad pređe na drugu stranu bit će plus, ali 0,3 kad se zapiše u obliku razlomka bit će 3 desetine. I sad normalno nađem na zs za 2 i 10, to je 5. I onda će to biti minus 2 petine puta x, da je jednako. Minus 3 puta 5, to će biti minus 15 desetina i još plus 3 desetine to je minus dvije petine pute x, da je jednako minus 15 desetina plus 3 desetine, to će biti minus 12 desetina, to naravno mogu da skratim sa 2, tako da ovdje ostaje 6 i ovdje je 5. Znači da bili smo da je minus dvije petine pute x jednako minus 6 petine. Ovdje je puta, odnosno nepoznata člena, sad treba da podijelimo sa minus dvije petine da bi se oslobodili ovog dijela ovdje. I onda nam ostaje samo da je x jednako minus šest petina podiljeno sa minus dvije petine. x je sad jednako minus šest petina prepišemo i sad idemo puta a recipročna vrijednost, a to je minus pet polovina skratimo 5 i 5, skratimo 2 i 6, znači ovdje su jedinice, a ovdje je 1 i 3 kad skratim sa 2. I dobit ću da je x konačno jednako minus i minus da će plus, 3 put 1 je 3, kroz 1 to je 1, znači 3 kroz 1, odnosno dobit ćemo da je to konačno x jednako 3. To je rješenje ove prve jednačine pod a. Slično imamo i pod b, znači jedna polovina, plus 0,4 puta 3x minus 2 trećine da je jednako minus 1. Opet gledate ovdje. Imamo zagradu, naravno, i imamo još i množenje. Što znači da ovo se gledamo kao jedan sabirak i onda treba prvo da se svodimo ove jedne polovine koja može da ide na desnu stranu. Znači ovdje staje plus 0,4, odnosno 0,4 puta 3x minus 2 trećine, da je jednako minus 1 i minus još jedna polovina kad pređe na drugu stranu. Dobili smo da je 0,4, odnosno to će biti 4 desetine, ili kad se skrati dvije petine, jer možemo skratiti 4 deset sa 2 puta 3x minus 2 trećine, da je jednako jedno cijelo je kao 2 polovine, znači minus dvije polovine minus 1 polovina, to je minus 3 polovine. E sad je Zagrada kao jedan član, jer Zagradu ne mogu nikako da razdvojim. I imam četiri desetine puta ovaj broj ovdje. Znači posmatram kao neko veliko x. To je nepoznati činilac svakako. Nama treba tu da se oslobodimo te četiri desetine tako da dilimo sa 4 desetine. Ostaje nam da je 3x minus dvije trećine jednako minus tri polovine podijeljeno sa 4 desetine, dobit ćemo da je 3x minus 2 trećine jednako minus 3 polovine i prolazimo sad na množenje, znači puta 10 četvrtina. Odmah mogu da skratim 2 i 10 sa 2, ovdje 1, ovdje 5 i dobijamo da je to samo minus 15 četvrtina. Ovdje će ostati 3x jer ćemo minus 2 trećine prebaciti na desnu stranu. Znači ovdje smo rekli da je minus 15 četvrtina i plus će biti dvije trećine kad pređe na desnu stranu. Sada tražimo neza se za 4 i 3, to je 12. Ovdje proširimo sa 3, a ovdje sa 4. I dobit ćemo sad samo da je to 3x, da je jednako minus 45 12 plus 8x. 12-tine. Isti su se tako da mogu jednostavno samo da oduzmem 45, minus 45 plus 8, to će biti minus 37, 12 -ina. Konačno x će biti kad minus 37, 12 podijelim sa 3, odnosno x će biti jednako minus 37, 12 i bit će puta Recipročna vrednost od 3 je 1 trećina. Plus i minus znači minus 37 kroz 12 puta 3 je 36. Znači dobili smo da je to jednako minus 37 kroz 36. To je nepravi razlomak, zapišemo ga u obliku mješovitog broja, to je jedno cijelo i 1 kroz 36. Evo je konačno rješenje za zadatak od B. Prvo što ćemo mi ovdje da uradimo, naravno, je sad da se oslobodimo zagrade. Znači vidimo da je ovdje 3 četvrtine, vidimo da je minus ispred zagrade, tako da će promijeniti samo znaku zagrade, bit plus 1 polovina x i bit će minus 5 šestina. Podiljeno, odnosno puta 3 kroz 1, recipročna vrijednost, ili samo puta 3, a ovo minus 7 petina mogu da prebacim na desnu stranu dobit ću da je to jednako minus 1,3 četvrtine, to će biti minus 7 četvrtina i plus 7 petina kad pređe na desnu stranu. Mogu da se 3 četvrtine i minus 5 šestina, to je da oduzmem. Naći ću na zs za 4,6 je 12, tako da je to 9 dvanaestina plus 1 polovina x minus, ovdje će biti onda samo 10 Puta. 3 kroz 1, a ne za s za 4 i 5 je 20, tako da će to biti minus 20, ovdje je 35 kroz 20 i plus, opet je ovdje 25, 20 može 4 puta, 4 puta 7 je 28. To je jednako, to jest napišemo jednako, ovo je jednačina. Tako da imamo 9 desetina minus 10 12 na, znači to je jedna polovina x minus 1 dvanajestina, zatim puta 3 kroz 1, da je jednako minus 7 dvadesetina Minus 35 plus 28. Podijelimo sad sa 3 i dobit ćemo da je jedna polovina x minus 1 jedna 12. jednako. Znači prvo ide minus 7 dvanajestina podijeljeno sa... 3 kroz 1. Dobit ćemo da je 1 polovina x minus 1 dvanajestina jednako minus 7 dvanajestina puta 1 krećina. Znači sam puta recipročna vrijednost. Minus 1 dvanajestina ide na desnu stranu, tako da će ovdje biti samo 1 na x da je jednako minus 7 kroz 60 i plus 1 krećina. 12 Nađi ćemo na zs za 60, 60 i 12, to je 60. Tako da je to jedna polovina x da je jednako minus 7 kroz 60 i plus 5 kroz 60. Pa nam je jedna polovina x jednako minus 2 kroz 60, to je minus 1 kroz 30 konačno x ćemo dobiti tako što podijelimo, znači minus 1 sa 30, podijelimo sa 1 na polovina, pređemo na množenje, znači x je jednako minus 1 kroz 30 puta recipročna to je 2 kroz 1. Minus i plus znači minus, skratimo 2 i 30, ovdje je 15, ovdje je 1, tako da je to samo minus 1 15. Eto ga, rješenje zadatka pod C. U zadatku pod A na jednačnu minus 3x minus 7 da je manje od minus 5. Prije svega minus 7 prebacim na drugu stranu, dobit ću da je minus 3x manje minus 5 plus 7. Pa nam je minus 3x manje od 2. Sad podilim sa 3. Dobit ću da je minus x manje od 2 kroz tri, odnosno dvije trećine. I na kraju, znači, pošto je ovdje minus x, meni je treba da pomnožim puta minus jedan, a tu moram da vodim računo jer minja se znak, znači bit će svuda suprotno, jer minus x je suprotno od x, to znači da nam je sad x, ovdje neće više biti manje nego je veće i neće biti dvije trećine nego minus dvije trećine. Znači x je veće od minus dvije trećine. Treba to predstaviti na brojevnoj pravoj minus dvije trećine se nalazi između nula i minus jedan. Znači to je ovdje negdje minus dvije trećine. I trebaju nam brojevi koji su veći. Veći broj su uvijek desno. Vidimo stranica pokazuje ovamo i bit će prazan kružić jer nemamo jednako ne uključuje tu vrijednost. Evo to su svi ovi brojevi ovdje. U zadatku pod B, naravno 1,3 petine pretvorit ćemo u nepravi razlomak, ali ono što mi posmatramo jeste da nam je ova zagrada činila, tako, odnosno nju moram zajedno pisati x trećina minus jedna polovina i tu će biti sad veće kad podijelimo sa 1,3 petine da se ovdje skrati. Prvo pišemo 1,6, a to će biti 16 desetina. Podijeljeno sa 1,3 petine, kad zapišemo u obliku nepravog razlomka, to će biti samo 8 petina. x kroz 3 minus jedna polovina je veće od 16 desetina i onda puta 5 osmina. Skratimo naravno 16 i 8, ovdje 1, ovdje 2. Skratimo 5 i 10, ovdje 1, ovdje opet 2 dobili smo da je x trećina minus jedna polovina veće od, ovdje nam je dvije polovine. Prebacimo minus jednu polovinu na drugu stranu, dobit ćemo da je x trećina veće od dvije polovine plus jedna polovina, odnosno x trećina će biti veće od tri polovine. Pomnožimo sad puta 3, jer ovo je x podiljeno sa 3, znači x će biti veće od 3. 3 polovine puta 3, odnosno x je veći od 9 polovine. 9 polovina je 4 cijela i 1 polovina, što znači da se taj broj nalazi između 4 i prvog sljedećeg broja, to je 5. Evo ovdje je 4 cijela i 1 polovina. I opet meni interesuju brojevi koji su veći, opet će vidjeti sljedeće. U desno i opet je prazan kružić jer ne uključuje tu tačku, nema veće ili jednako nego samo veće. Pod C imamo minus 3 četvrtine x, minus 2 trećine, ovo možemo da sredimo, znači budući da je ovdje dijeljenje unutar zagrade, to mogu da sredim, ali ću paralelno da se oslobodim ovih minus 2 trećine, podijelit ću sa minus 2 trećine će ovdje ostaje minus 3 četvrtine x minus osmrkli dvije trećine podijeljeno zapisat ću u obliku nepravog razlomka, to je 16 devetina. Ali sad više neće biti manji ili jednako, nego veći ili jednako. A zbog čega veći ili jednako? Jer dijelimo sa negativnim brojem. Kad god smo rekli da dijelimo ili množimo sa negativnim brojem, mijenja se znak. Vidimo da je ovaj broj ovdje negativan, tako da mijenjamo znak iz manje ili, ili jednako u ili jednako. 1,3 petine to je 8 petina podijeljeno sa minus dvije trećine. Sredimo dijeljenje, znači minus 3 četvrtine x minus dvije trećine puta 9 šestnaestina, znači samo puta recipročna vrijednost. Da je veći ili jednako, ovdje je 8 petina puta minus 3 polovina. Skratit ćemo odmah 3 i 9, ovdje 1, ovdje 3, i možemo 2 i 16, ovdje 1, ovdje 8. Isto tako mogu skratiti ovdje 1 i 8, tako da je, to je 2 i 8, onda je ovdje 4. Dobit ćemo da je minus 3 četvrtine x, minus 3 osmine, 1 puta 3, 1 puta 8, veći ili jednako od plus i minus, minus 4 puta 3 je 12 petina. Prebacit ćemo sad minus 3 osmine na desnu stranu. Ovdje će ostati minus 3 četvrtine x, da je veći ili jednako od minus 12 petina. Biće plus 3 osmine. Nađemo na za 5 i 8, to će biti 40. Ovdje proširimo sa 8, ovdje sa 5. I dobili smo da je to minus 3 četvrtine x, da je veći ili jednako od minus 96 osmina plus 15 osmina. Minus 3 četvrtine x je sad veći ili jednako od minus 81 osmina. Ostaje nam sada da podijelimo sa minus 3 četvrtine, ali opet dilimo sa negativnim brojem, jer ovdje je puta je li tako? dilimo sa negativnim brojem i onda se opet minja znak. Neće biti veći ili jednako nego manji ili jednak. I sad prepišem minus 81 osmina podijeljeno sa minus 3 četvrtine. x će biti manji ili jednako. Minus 81 osminu ostavim. I onda pišem puta. A recipročna vrijednost to će biti minus 4 trećine. Mogu sigurno da skratim 3 i 81, ovdje je 27, ali mogu i 4 i 8, ovdje je 1, ovdje je 2. Tako da nam je x manje ili jednako od minus i minus da će plus 27 polovina. Odnosno x je manje ili jednako od 13 cilih i jedna polovina. To je 13 cilih, to je između 13 i 14 ovdje je ta jedna polovina. I pošto je manje ili jednako, sad idemo u lijev. I bit će pun kružić, jer je sad jednako, znači uključuje i tu tačku, odnosno uključuje 13,1 polovina. E sad u četvrtom zadatku mi trebali začinamo vrijednost ovog izraza, znači minus 6,1 šestina puta a minus 3,1 podijeljeno sa b, kroz 2 minus 1 kroz c. Ali da bi to mogli da odredimo, prvo moramo da nađemo koliko su a, b i c. A sada mi ispod dato. Znači a je jednako minus 0,5 podiljeno sa ovim izrazom ovdje. Znači minus 5 desetina ili kad se skrati to je samo jedna polovina. Znači 0,5 kad zapišemo u obliku razlomka to je 5 desetina, kad se skrati sa 5 to će biti samo jedna polovina podiljeno. A ovdje 5 puta 2 nam je 10, to je 13 petina i minus 3 četvrtine. Odmah ću naći, ne znam se za 5 i 4 je 20, tako da je ovdje minus jedna polovina podiljeno. Onda je ovdje 4 puta 13, to je 52 kroz 20, minus, ovo će biti samo 15 kroz 20. To znači da je a jednako minus jedna polovina podijeljeno sa 52 minus 15, to je 37 dvadesetina. a je minus jedna polovina i sad puta reciprošna vrijednost, a to će biti 20 kroz 37. Skratimo 2 i 20, a je jednako minus, ovdje staje samo 10 dvadesetina kroz 37, tako da smo a našli. Idemo sad b. b je jednako minus apsolutna vrijednost. Minus 1,1 četvrtina, to je minus 5 četvrtina, minus apsolutno, i sad pomnožimo, 3 puta 0,1. 3 puta 0,1 to je samo 0,3, ali minus 0,3 apsolutna vrijednost priše je samo taj znak. Tako dakle, će to biti minus 5 četvrtina, ovaj minus prepišemo, a ovaj minus ovdje se gubi apsolut od minus 0,3 je samo 0,3, odnosno to će biti 3 desetine. Opet tražimo na zs za 4 i 10, to je 20, da ćemo da je b jednako minus, apsolutna vrijednost minus, ovdje smo rekli da je 20, 4 puta pet, 5 puta 5 je 25 kroz 20 minus, ovdje nam je 6 kroz 20. Znači dobijamo da je b jednako minus apsolutna vrijednost minus 25 i minus 6, to je minus 31 kroz 20. Apsolutno od minus 31 kroz 20 je samo 31 kroz 20 i ovaj minus ispred bit će B je minus 31 kroz 20. Našli smo i B. Ostaje samo još C da nađemo. Ovdje naravno prioritet ima množenje, tako da minus 1 šestinu prepišem. Minus 2 trećine puta 0,2 će biti 2 desetine. Skratimo 2 i 10, ovdje je 1, ovdje je 5. I dobit ćemo da je C jednako minus 1 šestina minus 2 kroz 15. Znači, minus jedna šestina minus dvije je 15. Samo C će biti kad nađemo N za S za 6 i 15 je 30. Tako da je ovdje minus 5 kroz 30 i minus 4 kroz 30. Dobijemo da je C jednako minus 9 kroz 30. I sad smo konačno odredili i koliko je A, i koliko je B, i koliko je C. I onda možemo se vratiti u ovaj izraz ovdje. Znači minus 6 jedna šestina puta a. Znači to je minus 6 puta 6 je 36, to je 37 šestina puta, umjesto a pišemo minus 10 kroz 37. Pa zatim imamo minus 3,1 podijeljeno sa b. 3,1 ćemo da kao 31 kroz 10 podijeljeno sa b. Minus 31 kroz 20. I sad još 2 minus 1 kroz C. Znači 2 minus 1 kroz, umjesto C pišemo minus 9 kroz 30. A razlomačka crta. Možemo odmah 37 i 37 da skratimo. Možemo 6 i 10 sa 2, tako da je ovdje 3, ovdje 5. I dobili smo sad konačno minus i minus, rekli smo plus, ostaje samo onda 5 trećina. A ovo imamo, znači minus 31 desetina, to prepišem. Ali će sad biti puta minus 20 kroz 31. I odmah mogu 31, 31 skratim, mogu 10 i 20 sa 10, ovdje je 1, ovdje će biti samo... 2, a dolje nam je 2 ispod dvojke jedinica, minus minus znači plus, ispod 1 je naravno 1, i onda idemo s sa polješnjim, unutrašnjim sa unutrašnjim, to će biti samo 30 devetina. 1 puta 30, 1 puta 9. To je jednako razlamačka crta, ovdje nam je 5 trećina, minus minus daju plus, to je 2 kroz 1. I ne znam se za 1 i 9 je 9, tako da će biti 18 devetina plus 30 devetina. To je sad opet jednako razlomačka crta. Dobili smo da je to 5 trećina plus 6 trećina, a ovdje je 48 devetina. Konačno, 11 trećina plus raz, 48 devetina, spolješnji sa spolješnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, to je 11 puta 9, ovdje je 3 puta 48, skratimo 3, 9, ovdje je 1, ovdje je 3, možemo skratimo 3, 48 naravno, znači, ovdje je 1, ovdje će biti 16. Znači konačno dobijamo da je to jednako 11 puta 1, to je 11, jedan puta 16 to je 16. Znači vrijednost tog izraza je 11 šestnaestina. Znači morali smo prvo da nađemo koliko je A, koliko B, koliko C, pa tek onda dovrstimo u taj krajnji izraz. E sad u petom zadku treba da vidimo koliko imamo trocifrnih brojeva. Znači imamo tri cifre i sad gledamo koje su nam to mogućnosti za te tri cifre. Što se tiče prve cifre, ne može biti nula, sve ostale cifre mogu da dođu u opticaj, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači imamo ukupno 9 mogućnosti. A što se tiče druge cifre, sad može da bude i 0. Tako da imamo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači sad imamo 10 mogućnosti za drugu cifru. I na kraju imamo treću cifru, koja opet može biti 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Znači opet imamo 10 mogućnosti za tu treću. I sad dobili smo konačno koliko 24, ukupno 26, brojeva 9 puta 10 puta to Odnosno to je 9 puta 100, a to će biti 900 na sličan način bi dobili koliko imamo dvocifrnih, koliko četvorocifrnih i tako dalje. I sad, u šestom zadatku, koliko ima trocifranih brojeva, znači opet imamo tri cifre, ali sad znamo da je na cifri desetica cifra 3. Znači ovdje je trojka, to znamo sigurno. Što znači da treba da popunim ovu cifru. Znači ova cifra ovdje mi je prazna i ova cifra ovdje je prazna. Znači te dvije cifre treba da popunim i znam da su preostale cifre parne. Znači ovdje imamo mogućnost onda 2, 4, 6 i 8 i ovdje također 2, 4, 6 i 8. Što znači da ovdje imamo ukupno 4 mogućnosti i ovdje ukupno 4, to je onda 4 puta 4. 4 puta 4, a to će biti 16 mogućnosti. Znači, samo koristimo pravilo proizvod. Znači, treba da odredimo ukupan broj trocifrnih brojeva, na čijem mjestu su, jel tako, ovaj, na cifri desetica nam je trojka, a na preostala dva mjesta, odnosno na cifri stotina jedinica, su parni brojevi, znači 2, 4, 6 ili 8. I sedmi zadatak, na koliko načina se može odabrati predsjednik, zamjenik i blagajnik u odeljenju od 20 učenika. Znači, mi predsjednika, budući da imamo 20 učenika, predsjednika, možemo da odaberemo na 20 načina. Znači, 20 učenika mogu biti predsjednik. I sad, onog trenutka kad mi odaberemo predsjednika, mi smo potrošili, da kažemo, tog jednog učenika, odnosno iskoristili smo zamjenik, više nemamo 20 mogućnosti, nego sad imamo 19 mogućnosti i na kraju imamo blagajnika, a blagajan x sad mi preostaje 18 mogućnosti. Što znači da će ukupno, to je konačno rješenje, biti samo 20 puta 19 puta 18. Pomnožimo prvo koliko nam je 20 puta 19, 2 puta 9, 19 nam je 38, znači bit će 380 i puta još 18. Znači kad pomnožimo taj broj sa 18, dobijamo da je to 6800. 40. Eto, to je taj ukupan broj mogućnosti u sedmom zadatku. Tradi začnemo unutrašnji ugljove četvorugla. Ako je alfa jednako 74 stepena, beta 1 jednako je 77 i delta 1 jednako je 104 stepena. Mi znamo teoremu koja nam kaže da je zbir unutrašnjih uglova alfa plus beta plus gamma plus delta da je jednako 360 stepeni ali ovdje mi je dato beta 1, a ne beta. A znam da kad saberem beta sa svojim susjednim spolješnjim uglom, daćemo ćemo uvijek dobiti 180 stepeni. Što znači da je beta plus 77 stepeni jednako 180. Samo beta će biti kad od 180 oduzmem 77, a to će biti 103 stepene. Pronašli smo jedan unutrašnji ugao, alfa je dat, jel tako, to je prvi unutrašnji, za sad imam dva od četiri unutrašnja ugla. Zatim nam je dato delta 1. Isto kao i za beta, delta plus delta 1 će biti jednako 180 stepeni. Budući da mi znamo da je delta 1 104, pišemo da nam je delta plus 104 stepene jednako 180, i onda je samo delta jednako 180 minus 104, a to će biti 76 stepeni. Odredili smo koliko je delta. I sad se vratimo u teoremu, znači da je alfa plus beta plus gamma plus delta jednako 360, da odredimo koliko je gamma. Znači umjesto alfa pišemo 74, plus umjesto beta pišemo 103, plus, 70, plus gamma i plus 76, da je jednako 360. 74 plus 103 nam je 173.

stepeni i odredili smo sva četiri unutrašnja ugla, i alfa, i beta, i gamma, i delta. E sad u devetom zadatku treba da odredim uglove sa slike. Znači imamo dva jednaka ugla x i x i imamo 85 i 65. Kad se beremo sva četiri ugla, znači x plus x plus 65 i plus 85, moramo da biti 360 stepeni x plus x biće 2x, plus, ovo nam je 150 stepeni, da je jednako 360. 2x je odavde jednako 360 minus 150, to će biti samo 110, 110 stepeni. I onda je odavde x je jednako 210 podiljeno sa 2, a to je 105 stepeni. I našli smo ta dva ugla, znači ta dva ugla su po 105 stepeni. U desetnom zadatku treba da odredimo stranice četvorugla ako je obim 22. Znači, obim jednako je 22 cm. Mi znamo da je obim zbir svih stranica. Znači, to je A plus B plus C plus D. Budući da nam ne kaže koji je četvorugl u pitanju, računa da su sve stranice različite. A onda mi to i potvrđuje. Najmanja stranica je stranica A i svaka sljedeća je za 1 cm veća od prethodne. Znači, ako je A najmanja, to znači da je B sad veća za 1 od a, znači to je A plus 1. To znači da je C sad za jedan veća, ali od prethodne, znači od B. To je B plus 1. Ali kako mi znamo da je B jednako A plus 1, znači umjesto ovoga B ovdje. Samo zamijenite A plus 1 i onda opet plus 1. To je A plus 2. I D je za jedan veća, ali od C, tako da imamo C plus 1. Budući da nam je C jednako od A plus 2. Prepišemo to i onda plus 1, to će biti samo A plus. Tek kad smo to dobili, vratimo se ovdje u izraz. Umjesto a, to je spišen samo a plus, umjesto b ćemo pisati a plus 1, plus umjesto c pišemo a plus 2, i umjesto d pišemo a plus 3, da je jednako 22 cm. a plus a plus a plus a, to je 4a, 1 plus 2 je 3, plus 3 to je 6. 4a plus 6 da je jednako 22 cm, što znači da nam je samo 4a jednako 22 minus 6, to je 16. Pa znači, će samo a biti 16 kroz 4, a to je 4 cm. Čim smo dobili koliko nam je a, sad mi je lako, znači a smo našli, b će onda biti samo z1 veće, to je 5, c je z1 veće od 5, znači to je 6 cm, i ovdje je z1 veće, znači to je 7 cm. Našli smo sve stranice i koliko je a, i koliko b, i koliko c, i koliko d to je to što nas interesovalo u ovom desetom zadatku.